zaključno pet minuta u ime kluba SDP-a obratit će se gospodin zastupnik Zoran Milanović. Izvolite. Poštovane kolegice i kolege, dame i gospodo, poštovani kandidati, poštovani mandataru. Ovo je bio dug dan, ali demokracija je takav proces. Duga, komplicirana, skupa, upravo suprotna od onakve kako bi trebala biti birokracija. Tu je danas bilo i dosta žučnih, sportskih, barem je korišten sportski žargon, optužbi za falsificiranje, za nepriznavanje, to su dosta teške riječi, falsificiranje kazneno djelo. Iznuđivanjem priznavanja se bavila inkvizicija. Nismo baš spali na to. Mi smo htjeli danas i u onoj mjeri u kojoj smo uspjeli, osjećamo se dobro i zadovoljno, otvoriti jednu duboku detaljnu raspravu o ovoj Vladi, o njezinom programu, o njezinim kadrovima i onome što su ti ljudi, kandidati, radili u protekle 4 godine. Jer slažete se, to sigurno nije predmet za ispravak netočnog navoda, to su manje više isti ljudi. A na kraju, ova zemlja i njezina sudbina je djelo tih ljudi. Dakle, razlozi zbog kojih ne možemo podržati ovu Vladu su kadrovski, institucionalni i svi ovi o kojima smo govorili. Izvješće, odnosno kriterije koje je postavila Europska unija krajem prosinca, to su činjenice. Nema nimalo zlobe niti pakosti kada te činjenice konstatiramo, ali te činjenice i to stanje koje konstatira Bruxelles, s kojim valjda želimo dogovoriti najviše standarde, su rezultat, odnosno posljedica činjenja ili nečinjenja ove iste Vlade, ovih istih ljudi u protekle 4 godine. U njima leži odgovor na pitanje funkcionira li pravosuđe, imamo li uopće dobre programe da bi počelo funkcionirati. Jer nas vraćaju na početak da sastavimo programe za pravosuđe, za borbu protiv korupcije, da bismo tek onda mogli početi pregovore. Damire. Oprostite, malo ste omeli govornika, ali... Nema problema. Evo, još ima dodatni minut. Ko ja? Aha, dobro. Bez obzira na neke vrlo optimistične, visoke, velike brojke koje su ovdje izrečene o stanju hrvatskog gospodarstva, istina je nešto drugčija. A istina je ta da je u Hrvatskoj nakon 4 godine mandata ove Vlade, ovih ljudi, prosječna mirovina, dakle nešto čime se mjeri standard više od milijuna naših građana, u odnosu na prosječnu plaću niža i da je pala. Da je gospodarski rast u Hrvatskoj, bez obzira što je ove godine, a on se mjeri na godišnjoj razini, ne na kvartalnoj, prvi puta premašio 5%. Evo vidite, to je demokracija. Da. Učimo, sporo traje. Dakle, da je u mandatu te Vlade rast bio među najnižima u tranzicijskoj Europi, prosječan godišnji. Da je nezaposlenost nakon 4 godine mandata među 2 najviše u tranzicijskoj Europi. Jedino Poljska ima više, ako se ne mjerimo sa Bosnom i Hercegovinom, Makedonijom i Srbijom, a o tome se ne bismo trebali mjeriti. I da su to činjenice koje vas pozicioniraju u svijetu u kojem živite, u regijama u kojima živite i s onima s kojima se natječete. Prema tome, opća ocjena je nedovoljna. Nije dovoljna nikad je program u pitanju, nikada je... Dakle, kada se vraćam na početak i s time ću završiti, kada sam komentirao neke stvari i bio osuđen za falsificiranje i za nepriznavanje, onda je ta žučna reakcija ili posljedica pravdoljubivosti, odnosno istinoljubivosti onoga koji je reagirao, ili reakcija na istinu koja boli. Zaključite sami,
želim sve najbolje ovoj Vladi u onoj mjeri u kojoj želim sve najbolje Hrvatskoj i svima nama, ali što se tiče Vlade, mi nemamo previše nade. Hvala. Hvala lijepa.